Na prvi dan ljeta, koji se još naziva dugodnevnica ili ljetni solstici, dan je najduži u godini, a noć najkraća. Meteorolozi najavljuju da će ovo ljeto biti mnogo toplije u odnosu na prethodno, a moguće su i suše. Ipak, prema prognozama, u narednim danima očekuje se povećana oblačnost sa kišom i pljuskovima. Tako su u našoj zemlji i na prvi dan ljeta vremenske prilike nestabilne. Iako je ljeto oficijelno nastalo danas, građani se većinom osjećaju kao da je jesen. Ni finansijska situacija im ne ide na ruku kada su u pitanju planovi za ljetovanja. Nisam raspoložen životom. Užas, nije mi dobro nikada. Ko krepa na mačke. Vrlo loše. Pa i nije baš ne osjećam kao da je ljeto. Vrijeme mi baš ne dozvoljava. Jesen, kao da je jesen. Onako je to srednije. Prema vremenu. Fino. Kako su vam planovi za ovo ljeto? Fino, sjedi u kući, čuvaj kuću. Pa definitivno na more sa prijateljima. A, Turska. Kako se ljetovalo nekad, kako sad? Vrlo lijepo u Titim, vakat na more, po mjesec dana, sad ne mreš da. Ljetovala sam divno, a sada nemam nikakvih planova jer nemam mogućnost. Pa nije baš velika razlika, ja imam dobro društvo, tako da nam je ljeto uvijek u dobrom raspoloženju. Znate kako se prije ljetovalo? Lijepo, do mjesec dana, a sad 7 dana i gotovo. To je nemjerljivo kako je to nekad bilo, sad nema ni šanse nikad.